Olimpijskim igrama u Londonu osječki veslač David Šajn ne miruje. Svakodnevno, kaže, trenira i priprema se za nove rezultate. Već ovaj vikend čeka ga prvenstvo Hrvatske u veslanju. Veslamo četverac sa kormilarom, četverac bez kormilara, osmerac. To je jedna najava za možda jedan uspješan vikend. Vidjet ćemo kako će sve još do kraja se odviti. Imali smo malih problema sa bolestima i sa ozljedama u ovom periodu, ovih mjesec dana ovdje dečki u klubu imali su neke ozljede i bolesti, tako da bez obzira na to očekujemo dobro veslanje i ponudit ćemo gradu još nešto da grad može biti ponosan na još nešto. Što se dugoročnih planova tiče, Šajn ističe kako već naveliko razmišlja i priprema se za sljedeće olimpijske igre u Brazilu. Poslije Londona, čim je utrka ta završila, već nas sva četvorica iz četverca razmišljamo o tome što dalje slijedi. Daljnji je glavni plan priprema za Rio de Janeiro, za olimpijske igre i znači imamo tih par svjetskih prvenstava i europskih prvenstava u ovim godinama do toga i pripreme za Rio de Janeiro. Znači već sada slažemo plan i program kako ćemo trenirati dalje. A u trenizima će mu svakako od velike pomoći biti i nova oprema koju je danas dobio od Ferivija.